vam se zahvaljujem što smo se odazvali ovako velikom broju. Danas ovdje na Trgu bana Josipa Jelačića. Ja bih sada zamolio da minut šutnje odamo počast za 13-toricu ubijenih koji su na današnji dan 1918. godine ubijeni strojnicama sa ove zgrade i za sve one koji su nakon toga pali u našoj povijesti za Hrvatsku. Gašparović, Mio Staniček, Stjepan Jureša, Josip Lupinski. 13 je ubijeno, od toga 9 vojnika domobranske pukovnije, a 17 ranjeno.